Akcija Solidarnost na djelu provodi se prikupljanjem financijskih sredstava putem bonova zahvalnosti u vrijednosti od 1 i 5 kuna. Sav prihod od ovogodišnje akcije koristit će se za provođenje socijalno-humanitarnog programa Osječkog Crvenog križa. Prihod od ove akcije namijenjen je učenicima osnovnih i srednjih škola za besplatan boravak u odmaralištima Crvenog križa, odnosno za djecu iz socijalno ugroženih obitelji. Kako napreduje akcija? Akcija ide dobro, veliki je odaziv, zainteresirani su naši građani za ovakve aktivnosti pa i za uključivanje u akciju Solidarnost na djelu. Osim u ovoj akciji, građani su danas mogli sudjelovati i u raznim aktivnostima koje su im pripremili mladi volonteri iz društva Crvenog križa gradske četvrti Gornji grad. Odlučili smo iskoristiti zaista ovaj prelijep dan kako bi našim sugrađanima još nekakve dodatne aktivnosti i prezentacije napravili. Evo, s ove strane možemo vidjeti našu mladež koja će naravno prolaznicima i našim stanovnicima pokazati razne stvari, od imobilizacija, zaustavljanja krvarenja, kako skinuti kacigu sa unesrećene osobe, reanimacije, bočnog položaja i tako dalje. Naravno, ono što ipak najviše zanima naše sugrađane je ipak akcija mjerenja tlaka i šećera. Evo, kao što vidite, gužva je svaki put, pa tako i ovo. Inače, akcija Solidarnost na djelu traje sve do kraja ovog mjeseca, a u Crvenom križu poručuju kako ovom akcijom prikupljaju i paramedicinska pomagala, kao što su invalidska kolica, hodalice i sl., pa pozivaju građane da im se jave ukoliko imaju nešto od navedenog.